Poštovane kuglačice i kuglači, prije svega, gospođe i gospodo, eto, izuzetno mi je drago da danas možemo otvoriti još jedan preuređen sportski objekt. Kao što vidite, mi ne gradimo samo velike i, kako bi neki rekli, skupe objekte, nego znatnu pažnju polažemo i u razvoj svih sportova, pa eto tako između ostalog i kuglanja, za kojeg smo eto danas nekoliko puta čuli da je mali sport, iako ja ne volim sportove dijeliti na male i velike. Pogotovo kada je kuglanje u pitanju, čuli smo i to da je kuglanje jedan od najtrofejnijih sportova u Hrvatskoj, ne samo u Hrvatskoj, nego zasigurno i u Rijeci. A možda se i prerijetko ističe činjenica o kojoj bi neki drugi vjerojatno puno više galamili i hvalili se njom, a to je činjenica da je prvo svjetsko prvenstvo, odnosno prva medalja sa svjetskih prvenstava u Novoj Hrvatskoj došla upravo iz Rijeke, a osvojila je naravno tko drugi nego Biba Perman. Priznajem da volim sport i činim sve da sportaši imaju dobre uvjete. Pa vjerujem da ćemo u tom kontekstu nastaviti razvijati, dakle, sportsku infrastrukturu, što je i preduvjet da bi se onda mogli postizati i vrhunski rezultati, ali i da bi se što veći broj naših sugrađana i sugrađanki mogao baviti različitim sportovima. Hvala vam lijepo. It will soon pass, whatever it is. Don't worry.